Nastavljamo sa Ivanovim evanđeljem, ulazimo u 12. poglavlje i kaže: Zatim je 6 dana prije Paske Isus došao u Betaniju gdje je bio Lazar, onaj koji je bio umro, koga je on uskrsnuo od mrtvih. Oni su mu pripremili večeru i Marta je posluživala. A Lazar je bio jedan od onih koji su s njim bili prijelu. Znači opet imamo Martu, Mariju, Lazara. Marta opet poslužuje i kaže u 3. stihu: Tada je Marija uzela libru prave nardove skupocjene pomasti. Pomazala Isusu noge i svojom kosom obrisala njegove noge, te se kuća napunila mirisom pomasti. To je također stih o kome se mnogo može govoriti, ali mi vidimo kako se atmosfera promijenila. Kaže riječ nekada da smo mi Kristov miomiris. I ovdje je cijela atmosfera, ta pomast je cijelu atmosferu promijenila, taj parfem. Potpuno se sve promijenilo. Ja vjerujem da, u stvari, čak i kad je Isus bio na križu i kad je bio u tim mukama, da taj miris je bio natopljen na njemu, da jednostavno, da svi su to osjećali i na križu i dok je on prolazio. Vjerojatno su te slike koje on govorio imale posebnu konotaciju radi tih događaja koji su se događali. I kaže u 4. stihu, onda jedan od njegovih učenika, Juda Iskariotski, Šimunov sin koji će ga izdati, rekao: Zašto se ova pomast nije prodala za 300 dinara i to dalo siromasima? A to nije rekao jer se brinuo za siromahe, nego jer je bio lopov, imao kesu i odnosio što se u nju stavljalo. Znači, vidimo problem kod Jude. Bio je lopov, kaže riječ, ne? I Isus je rekao, odabrao sam neke, a neki od vas je đavo. Znači, i on je odabrao to namjerno i svjesno. I vidimo da je novac čak i nekako postao korijen njegove izdaje. Ne? I prvo bio taj problem oko novca, zašto se to bespotrebno troši, mogli smo to drugačije, makar ga to nije zanimalo, možda on mogao više uzeti, pa bi se manje primijetilo. Jednostavno u njegovom srcu je postala neki nemir oko toga. I njegovo zadržavanje tih nekih stvari u umu i srcu su u stvari počele privlačiti taj problem. I đavo imao otvorena vrata u toj situaciji. Često počne od naših misli, neke stvari koje nisu raščišćene, neke stvari su privučene k nama i moramo paziti. Nekad i pazimo na takve ljude kad se približe ili kad se stvari događaju. Mi trebamo na to paziti. Pogotovo ako su ljudi brzo privučeni nekad k tebi. Trebaš sagledavati dobro stvarnost. Nekad ljudi i potkradaju Boga, a da ne znaju, na primjer može to biti kroz davanje, ili opravdavaju nekim novozavjetnim razlikama u odnosu na stari savez i tako dalje, tako dalje, da nismo pod prokletstvom što nismo, ne. Ali je često neko krivo korištenje novca isto izlazi iz nekih, kako bih rekao, iz nekih principa kraljevstva, ne. I neke stvari oko financija mogu zahvatiti također naše srce, kao što je hvatilo ljudi, i onda se u nama počne rađati nešto što je krivo i iz toga izlaze krive pobude i krive stvari se događaju i donosimo krive odluke. I zato nekad čak može biti to i razlog zašto ljudi ne uspijevaju u nekim poslovima, zašto ljudi im se ne otvaraju neke stvari, možda baš radi toga što krivo koriste te novozavjetne principe, odnosno principe kraljestva. Isto je tako sa ljudima koji imaju blud u srcu, na primjer. Ako imaju blud u srcu, donijet će krive odluke, uče u kontakte sa krivim ljudima, privuče krive ljude oko sebe. Jednostavno je to nešto što mi moramo raščistiti u našem srcu. Naše srce mora biti čisto od određenih stvari. 7. stih kaže: Na to Isus rekao, pusti je, sačuvala je to za dan moga ukopa. To je način na koji su ljudi pripremali ljude za ukop, mazali su im tim pomastima koji su imali mirise i to je u stvari također bio proročki čin. Ne? I onda je ona već pripremila njega za ono što treba doći. I jednostavno to je miris koji se odašiljao u prostor tada oko njega. Jer siromahe uvijek imate kraj sebe, a mene nemate uvijek. Isus je to objašnjavao, bez obzira što je to bila i drugačija situacija, ali jednostavno je objašnjavao. Uzet će vam ženika u jednom trenutku i siromasi su uvijek s vama. Znači uvijek postoje neki određeni prioriteti. Tada je veliko mnoštvo Židova saznalo da je on ondje pa su došli, ne samo radi Isusa, nego i da bi vidjeli Lazara,
koga je bio uskrsnuo od mrtvih. Znači, neki ljudi su došli da vide Isusa, a neki ljudi su došli i da vide čudo koje on napravio, odnosno očevo djelo, i da vide Lazara živoga, da stvarno vide ono, je to moguće, ono, čovjek umro i sada živi. Da vidimo mi u život to čudo, to je drugačija onda neka dimenzija, atmosfera. Ali su se glavari svećenički posavjetovali da ubiju i Lazara, jer su mnogi Židovi zbog njega odlazili i vjerovali u Isusa. Znači, ne samo da su htjeli ubiti Isusa, htjeli su ubiti i dokaze čuda koje on radio. Da ne bi ljudi rekli, vidi, ubili smo njega, a ovoga je oživio. Znači, da nema nikakvih dokaza oko ničega. Znači, uopće nije bilo važno što to prljavo djelo u stvari uništava Božje djelo. Uopće nije bilo važno. I nekad ljudi toliko im se zamrače umovi i srca su im toliko u krivim požudama da jednostavno ih ne briga ono što Bog vodi. Ne briga ono što Božji glas ih navodi. I traže opravdanja. Oni su bili zatvoreni u tjelesnosti i u krivim motivima srca. 12. stih. Sutradan je veliko mnoštvo što je došlo na svetkovinu, kad je čulo da Isus dolazi u Jeruzalem, uzelo palmine grane, te mu izašlo u susret i klicalo: Hosana, blagoslovljen kralj Izraelov, koji dolazi u ime Gospodnje. A Isus je kao kad je se našao na Magarčića, sjeo na njega, kao što je zapisano: ne boj se, kćeri Sionska, evo kralj tvoj dolazi sjedeći na mladunčetu Magarčinu. A njegovi učenici nisu to isprve razumjeli, ali kad Isus bio proslavljen, onda su se sjetili da je to bilo o njemu zapisano i da su mu to učinili. Jer ljudi možda ne znaju, mnogi, odnosno pogotovo ljudi koji nisu ono upućeni u riječ, da su sve stvari gotovo koje su se događale, gotovo svaki korak, sve što je Isus govorio je bilo preslika nečega što je već bilo prorokovano u Starom Zavjetu, u psalmima, u proročkim knjigama. Znači, sve gotovo svaku stvar koju je na križu rekao, sve je bilo već prorokovano. Znači, ja sam rekao da je neko izmislio Bibliju, to mora biti inteligencija barem na nivou Boga, ne? Jer ono, jer toliko isprepletenih stvari sastaviti u priču, stvarno je neko treba biti ono izuzetno savršen ovaj majstor. I u stvari, šta oni govore? To je već zapisano bilo u njemu. Gdje je to bilo zapisano? Bilo je zapisano u Zaharije 9.9. Kaže: jako se raduj, kćeri Sionska, kliči, kćeri Jeruzalemska, evo kralj tvoj dolazi k tebi, pravedan je i on i spasonosan, ponizan i jaše na magarici i na mladunčetu magaričinu. Znači, već u Zaharije je prorokovano to što će se dogoditi i onda su oni sjetili, pa vidi, stvarno, to je još jedna potvrda. Još jedna potvrda. Ljudima često trebaju potvrde. Potvrdi mi Bože za ovo da treba, pa potvrdi mi ovo, onda dobije 5-6 potvrda. Neki reagiraju brže, a neki trebaju puno potvrda. A nekima ne pomogne ni 70. 17. stih. Svjedočilo i mnoštvo koje je bilo s njim kod Lazara, pozvao iz groba i uskrsnog od mrtvih. Zbog toga mu je mnoštvo i pošlo u susret, jer je čulo da je on učinio to čudo. Zato su farizeji govorili među sobom: zar ne shvaćate kako ništa ne postižete? Evo, svijet je otišao za njim. Znači, religija se bori protiv, a narod sve više prihvaća. I to je uvijek tako. Kad se događa neki novi pokret, Boži, pokret duha, uvijek religija i stari sustav pokušava zaustaviti stvari. A među onima koji su došli na svetkovinu iskazati štovanje, bilo je i nekih Grka. Znači, to su bili u stvari pogani, ali tehnički u stvari bili su prozeliti, ne, u ovom slučaju. To su bili novoobraćenici na judaizam. Znači, narodi koji nisu bili Židovi, ali koji su obratili na judaizam i oni su došli također na svetkovinu. Oni su tada pristupili k Filipu, koji je bio iz Betsaide Galilejske, te ga zamolili govoreći: Gospodine, htjeli bismo vidjeti Isusa. Filip je došao i rekao Andriji, a Andrija i Filip su dalje rekli Isusu. A Isus je odgovorio i rekavši im: došao je čas da se proslavi Sin čovječi. Znači, šta se događa? Interesantno. Isus ponovno ne daje odgovor. Ali šta se događa? Isus mora nešto napraviti i evo ti dodatne službe. Moram ići propovijedati negdje, moram ići negdje nešto molit, ali evo, dolaze još neki, kažu: a mogu biš i ovdje služiti, a mogu biš i ovo raditi, i ovi trebaju molitu, i oni trebaju molitu. Razumijete? Znači, evo ti još službe, evo došli su još ljudi, evo još službe. Sa svih strana, ali Isus je imao fokus. Čak nije ni odgovorio da li mogu oni doći ili ne mogu doći, nego je rekao: došao je čas da se proslavi Sin čovječi. Znači, trebamo imati fokus i postaviti naše prioritete. Pogotovo kad se događa sve više i više stvari, mi trebamo jasno znati, a ne biti vođeni na neki način kako ne treba. Jer nekad ljudi kažu,
trebamo biti vođeni od Svetog Duha kao vjetar koji puše i nikad ne znamo. I onda misle da svaka stvar koja naiđe, da je sve od Svetog Duha. I vidite, mi vidimo u ovom slučaju da čak i služba, neko bi rekao, vidi, sad neko želi da mu služim, ovaj želi da mu služim. Da, to je duha, ali nije. Mi trebamo imati jasnu sliku, drugačiju razinu, veću razinu. Kaže, mi trebamo maknuti našu samopravednost, trebamo umret sebi. Potpuno trebamo odmaknuti naše prioritete. Može biti privlačni jedan dio služenja nego drugi, a možda ovaj koji je manje privlačni je po Božjem planu. Znači, mi moramo uzeti sve stvari u obzir da naše srce bude uštimano. 24. stih. U istinu kažem vam, ako pšenično zrno ne padne u zemlju i ne umre, ostaje samo. Ako li umre, donosi obilje ploda. Tko voli svoj život, izgubit će ga, a tko mrzi svoj život na ovom svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Ako tko ne služi, neka mene slijedi i gdje sam ja, onda će biti moj sluga. Ako tko meni služi, njega ću poštivati moj otac. Ako voliš svoj život, želiš sebe, izgubit ćeš ga. Trebamo staviti prioritet. Isus također govori i o svom sjemenu, o sebi kojeg daje i koje sjeme za mnoge druge. Jer on je prvi od mnogo braće novorođenih novorođenih od Božje riječi. I ta riječ je također sjeme, znači govori o sebi, ali može biti i o nama. Znači da moramo umret sebi, rekli smo prije, dajemo sebe potpuno i primamo potpunu slobodu. Jer ako mi ne želimo na taj način, znači možemo se odvesti u propast, možemo se odvesti u krive stvari, možemo ići u siromaštvo, aleluja. Ali tko meni služi, mene prati, kaže. Njega će poštivati moj otac. Kako ćemo mi to znati da li to radimo, da li to stvarno slijedimo? Kaže 27. stih. Sad mi je duša uznemirena i što reći? Oče, spasi me od ovog časa, ali sam zbog toga došao za ovaj čas. Isus je ovdje ispunjen Duhom Svetim, pripreman da bude ubijen. Znači, on ne bježi toga. On ne samo da će biti ubijen, nego će preuzeti grijehe svijeta. Biće osramoćen, biće izbičevan, biće izrugivan, osjetit će onu agoniju odbačenosti od onih koji su prije vikali Hosana sinu Davidovu, sad će masa vikati dajte nam Barabu. Znači, on će iskusiti sve to što mi iskušavamo. On će sve te grijehe preuzeti na sebe. Sve će to preuzeti na sebe. Ne samo to, nego grijehe svijeta on dolazi preuzeti. I kaže, otići u had i podići one koji su bili prijašnji pravednici. Haleluja. Znači, da li znate da kušnja nije grijeh? Često mi nekad pomislimo, dođe kušnja, dođe neka pomisao i sad mi mislimo, joj, sad smo već sagriješili. Ali kušnja nije grijeh. Pitanje je šta ćeš ti napraviti s tom kušnjom? Mi moramo razlikovati. Nekad ljudi misle, ja sam čuo priče, to je bilo svašta ne ono. Neko je pomislio, trebalo, na primjer, govore nešto ukrast i osobi je došlo osmijeh na lice, kaže, džavo me napo. Mi moramo paziti da te stvari razlikuju, da mu odmićemo od nas. Znači, kušnja nije sama grijeh, nego da mi u to ne ulazimo, da mi to ne počnemo njegovati, da mi te misli ne počnemo hraniti. Jer iz misli će doći u srce, iz srca će doći kasnije u realnost, džavo će napraviti priliku i naše srce će već biti spremno, i onda će, jer je on posijao već nešto unutra, i onda će se dogoditi ono što se ne treba dogoditi. Znači, mi trebamo znati kako reagirati na stvari, na kušnju. Jer da li ćemo da se očituje grijeh ili slijeđenje Isusa. Oče, proslavi ime svoje, 28. stih. U to je došao glas neba govoreći, proslavio sam ga i opet ću ga proslaviti. Otac se javlja opet s neba, opet se čuje glas. I kao kad je Pavao bio pao i kad je imao viđenje, neki su čuli, neki nisu čuli. Često isto nekad kad molimo ili kad se stvari događaju, jedan čuje na jedan način, drugi čuje na drugi način, treći ne vidi ništa od toga. Znači, kaže, ponovno glas neba i proslavit ću ga i već sam ga bio proslavio. I opet ću. 29. stih. Stoga je narod koji je ondje stajao i to čuo rekao, zagrmilo je. Neko drugi je rekao, anđel mu je progovorio. Svako ima svoju neku verziju. Znači, Bog je govorio, nisu svi razumjeli. Svatko je drugačije to doživio. I nekad je to ovisno valjda i o, ne znam, trenutku, o vremenu. Svatko nije spreman, svatko na drugačijoj razini.
Neko vidi više proročki, neko čuje više proročki, neko nema dovoljno znanja. Znači, Bog zna kako ljudima to raditi. Ali svako je nešto doživio neki doživljaj ili iskustvo. 30. stih. Isus je odgovorio i rekao, ovaj glas nije došao radi mene, nego radi vas. Sada je sud ovome svijetu. Sada će knez ovoga svijeta biti izbačen. I ovo je jedan od najinteresantnijih stihova u Ivanu. Isus je rekao, sada je sud ovome svijetu. Sada je sud ovome svijetu. Kad je taj sad? To je bilo prije 2000 godina. U ovom fizičkom aspektu. Ne? Kako je on mogao reći sad, a mi mislimo da će sud doći? To je zato što ne razumimo šta je Isus u stvari napravio na križu. Koje su dvije stvari koje Isus napravio odmah? Odmah. Svijet će biti osuđen na križu, a Sotona izbačen s neba. To možemo vidjeti ako gledamo recimo u Otkrivenju 12. stih, 12. poglavlje od 1 do 10. I mi znamo da je Sotona izbačen s neba, da njegova vlast je odmaknuta, nema više pozicije i jednostavno on još uvijek je na zemlji i mi znamo da još nije istjeran sa zemlje i da još uvijek može neke stvari raditi. Isus je u stvari donio sud s tim križem. To je prelomna točka. On je umro za grijehe svijeta. 32. stih kaže, a ja, kad budem podignut sa zemlje, sve ću privući k sebi. I sad, ovo je jedan interesantan stih, jer mnogo ljudi kaže, govore, sve ljude će privući k sebi. Isus privlači sve ljude i onda misle, Isus će svih spasiti. Ali ovdje u ovom stihu moramo razumjeti da riječ ljude uopće ne postoji u stihu u originalu. Znači, to su nadodali tu riječ ljude. Stih glasi, sve ću privući k sebi. To moramo razumjeti. Možete istražiti taj stih posebno. Čak i u kralju Jakobu, ovo je kralj Jakov koji je, ne znam, naš prijevod, koji nema to, ali u kralju Jakovu, ja mislim, engleskom da ima čak ljude, u hrvatskom nema, možda je to neka updatena verzija, jer su ljudi nadodali ljude, jer nisu znali šta će privući. A u stvari Isus će privući sav sud na sebe sa tim činom. To je po meni više jedno logičnije razmišljanje, jedna bolja pretpostavka, jer on govori o sudu svijeta. On govori sad je sud svijeta. I kaže, ja ću sve privući k sebi. Sav sud će privući k sebi. Vidjet ćemo poslije isto neke interesantne stvari. Jer ljudi stavljaju lijepe postove po Facebooku i šta god im padne na pamet, izgleda dobro, ali možda nije sve istinito. Mi moramo to sagledati. Isus je postao naš grijeh. Jer ako to nije on učinio, grijeh bi još uvijek imao snagu nada mnom. Aleluja. Ja ne bi bio mrtav grijehu da on to nije napravio. I sad, ili on to učinio, ili on to nije učinio. Isus je uskrsavao mrtve, mnogi su bili uskrsnuli, ali još uvijek nisu bili novorođeni. Mi to moramo razumjeti. Lazar je bio uskrsnut, ali nije bio još novorođen. Isus je prvi tip novorođenog čovjeka koji je uskrsnuo i po tome je ostvario pravednost po vjeri i govorit ćemo o tim svim stvarima još dublje kroz školu. Odnosno, on je za nas to ostvario. Čak ne znam da li je tehnički, bi se moglo usuditi reći da je on ispunio pravednost i po zakonu, a za nas po vjeri, jer nije sagriješio. Ali da bi se ispunila sva pravednost u njemu, ne? Ićemo dublje te stvari kroz školu. 33. stih kaže, to je govorio naznačujući kako on će smrću umreti. Narod mu je odgovorio, mi smo iz zakona čuli da Krist ostaje za uvijek, a kako ti govoriš da sin čovječi treba biti podignut? Tko je taj sin čovječi? Vidiš, oni su znali da on ostaje za uvijek, ali nisu znali na koji način. A da su bili učenici, onda bi znali na koji način. Znali bi kakvi su ti aspekti u duhu. I oni uzimaju jedan dio iz pisma. Jer kad si učenik, onda tražiš sve. Sve što Božja riječ kaže. I mi često imamo ljude koji traže razloge zašto da nešto ne naprave? Zašto da se ne priključe? Zašto da ne uđu u šire znanje? Zašto da ne budu dio zajednice? Zašto da ne postave sve i da uđu u dublje spoznaje u Kristu? Kad smo mi prihvatili Isusa, znamo da postoji dva suda, prije sam govorio sudu pa da ne izbacim te stvari. Kad smo mi prihvatili Isusa, mi smo prošli tehnički dva suda. Bez obzira što je nešto što je i nešto što dolazi, kako god da gledamo. Mi smo priznali našu krivnju, je tako? Prihvaćanjem Isusa, mi smo prihvatili smo krivi, jer inače šta bi nam trebao spasitelj, mi smo već to prihvatili. I mi smo prešli smrti u život. I nećemo biti suđeni po našim grijesima. Ali ima ljudi koji nisu prihvatili Isusa.
i biti će suđeni po sudu velikog bijelog trona i vjerojatno ne bih htio da si suđen po tom sudu, pretpostavljam, jer Isus je uzeo sud koji smo mi zaslužili. On je preuzeo našu kaznu, izbacio đavla s neba i mi smo sad slobodni od suda. Od grijeha i od snage grijeha. Mi to moramo razumjeti. Pa kako, neko će reći, vidi sad i ovaj pogriješio, sad i on je pogriješio. To je drugo pitanje. Ali mi smo slobodni od grijeha, od snage grijeha. Milost nas je snažila i Isus je za nas to napravio. 35. stih. Isus im je tada rekao, još je malo vremena svjetlo s vama. Hodite dok imate svjetlo da vas tama ne osvoji. Jer tko hoda u tami ne zna kamo ide. Opet govori, svjetlo je s vama, Božja riječ je s vama. Jer sve što ja radim, radim ono što Otac govori. Zato je to svjetlo, bez obzira da li je, da li ovi hoće me ubit, bez obzira da li oni hoće što napravim, svjetlo je sa mnom cijelo vrijeme, svjetlo je još malo s vama. Zato pazite, hodajte dok imate svjetlo. Dok imate svjetlo, vjerujte u svjetlo, da postanete djeca svjetla. Koliko aspekata Isus objašnjava. Da postaješ sin Boži, da postaješ dijete tog svjetla, te riječi koje je došlo u tijelo, očeve riječi, to Isus izgovorio i otišao te se sakrio od njih. I premda je on pred njima učinio mnogo čudesa, ipak nisu u njega povjerovali. Nisu povjerovali u njega radi djela očevog koje radi kroz njega. U njihovom pogledu Jahve je radio djela kroz Mesiju na zemlji, a oni to nisu prepoznali. Oni su imali drugačije viđenje, oni su imali drugačije ciljeve. Njihovo srce je bilo drugačije postavljeno. Da bi se ispunila riječ proroka Izaje koji je rekao, gospodine, to je tko li povjerovao našoj poruci i kome li se objavila mišica gospodnja. Vidiš, mnogi nisu povjerovali. Vjerovali su Sanhedrinu, znači židovskom vijeću, vjerovali su dijelovima iz pisma, jer su znali neke dijelove, ali nisu vjerovali punini. Nisu vjerovali Kristu, nisu vjerovali Božoj riječi, svjetlu koje je došlo na zemlju. Možemo to razumjeti. Kako on to objašnjava? To je nevjerovatno, jer prelazi svjetla i razgovaraju smo o tim stvarima i tako dalje. Zbog toga nisu mogli vjerovati, jer je Izaja još rekao, pa i sad ovo. Zaslijepio im je oči i srce im utvrdnilo da očima ne vide i srcem ne razumiju i ne obrate se da ih ozdravim. I sad će ljudi reći, pa kako su mogli povjerovati ako im je Bog zaslijepio oči da ne mogu? Ali postoji druga paralela u drugom evanđelju, sad ćemo pogledat. To nije tako. Oni su bili zaslijepljeni od istine. Oni nisu mogli prihvatiti tu istinu jer je bilo previše slijepila za njih i njihova djela bi postala očitovana. Nije Bog njih zaustavio da oni uspiju. Sad ćemo to vidjeti. Jer ovdje ispada kao da je ono, Bog njima zaslijepio oči i srce im utvrdnilo i tako dalje, da je Bog zaustavio njihovo spasenje. Ajmo vidjeti taj stih u Mateju 13.14. Kaže, i na njima se ispunilo proročanstvo Izaje, govori o istoj stvari, koji govori, slušanjem ćete čuti, a nećete razumjeti, i gledajući gledat ćete, a nećete vidjeti. Jer se usahlilo srce svoga naroda, pa ušima svojim slabo čuju i oči su svoje zatvorili, da svojim očima ne vidi. Znači, narod je to napravio. Njihovo srce je usahnulo. Nije to Bog u njima proizveo. Znači, u njima je srce usahnulo i oči su svoje zatvorili, da svojim očima ne vide i svojim ušima ne čuju. I svojim srcem ne razumiju i ne obrate se i ja ih zbog toga ne ozdravim. Znači, on je Bog i njih zaslijepio jer je slava njegova bila toliko zaslijepljuća, toliko velika, toliko istinita, a njihovo srce je otvrdnulo. I oni nisu mogli gledati, zaslijepilo ih je to svjetlo. U tom smislu, nije Bog njih zaustavio da prime, nego su oni ukrutili. Oni su ukrutili, nisu htjeli, oni su napustili njegove puteve. Imali su stvari koje su za njih bile veće i vrednije od Boga. Nekad ti Bog govori, napusti tu situaciju. Napusti tu osobu, napusti ovu stvar. Zašto otvrdnjuješ svoje srce, a ti ne želiš? I zato govorimo da istina ima snagu, da te oslobodi i istovremeno da te uvrijedi. I zato je super, mi se volimo vrijeđati istinom i onda uživamo u tim stvarima. Aleluja. I Matej dalje kaže ovdje, 16. stih još, ali su blažene oči vaše jer vide i uši vaše, jer čuju. Jer govori sada drugima. Jer, kaže, jer u istinu vam kažem da su mnogi proroci i pravednici željeli vidjeti što vi vidite i nisu vidjeli i čuti što vi čujete i nisu čuli. To je Izaja govorio kad je vidio njihovu slavu i o njemu govorio. Ipak su mnogi i od glavara povjerovali u njega,
ali zbog farizeja nisu ga priznavali da ne budu isključeni sinagoge. Znači, prije to u stvari iz Mateja još ponavlja, kaže, proroci i pravednici su željeli čuti i vidjeti što vi vidite. Proroci su čuli o starom zavjetu od Boga na razne načine, Duh Sveti im je obznanjivao, možda su imali neke vizije, možda su imali situacije, možda su imali razno, ali oni su sanjali da vide riječ Božju utjelovljenu u mesu koja hoda i da ovako pričamo kao i ja i vi, da se možemo vidjeti, opipati, da vide Boga u ljudskom tijelu. Oni su to sanjali, oni su to iščekivali. Kaže, a blažene vaše oči koji to mogu gledati. To on govori učenicima. Jer vaše oči vide i vaše uši čuju. I kaže, Izaja je to govorio jer je vidio njegovu slavu i o njemu govorio. On je vidio to svjetlo koje je njih zaslijepilo. Nemoj da ti zaslijepi Božje svjetlo, Božja istina, da ti srce utvrdne, da nisi mekan na njegovu riječ. Dozvoli da se sve pročisti. Da tvom srcu ne ostane ništa što može... što može đavo postaviti da te uvede u neku kušnju, da te uvede u neki pad. Jer kaže, nisu ga priznavali da ne budu isključene sinagoge, izbacit će me iz moje komfortne zone. Postavit će me u neko posmijavanje. Izbacit će me iz kulture, iz naroda, iz religije, iz tradicije. Jer su hvalu ljudsku ljubili više nego hvalu Božju. Znači, ima mnogo ljudi koji su povjerovali u Isusa i mnogo ljudi koji danas prate Božji plan i vide, ali se ne mogu usprostiviti nekim religijskim ustrojima i osobama možda, jer se boje ljudskog mišljenja. Ja sad ne kažem da mi moramo sad svih napadati ovo i ono, jer neki ljudi, pogotovo oni koji su legalistični, oni konstantno napadaju, oni misle da su odvođeni radi toga. Jer postoji Božja ljubav na koji način djeluje. Znači, mi moramo znati, jer sad... Svako to može tumačiti stihove na kako hoće. Moramo biti zreli, moramo biti u ljubavi, itd. 44. stih. Isus je povikao i rekao, tko vjeruje u mene, ne vjeruje u mene, nego u onoga koji me poslao. Ako vjeruješ u mene, vjeruješ u Jahvu, to je njima govorio. Jer me on poslao. I tko vidi mene, vidi Jahvu, vidi onoga koji me poslao. To je on njima govorio. Ja sam došao na svijet kao svjetlo da nijedan koji u mene vjeruje ne ostane u tami. I sluša li tko moje riječi, a ne vjeruje, ja ga ne sudim, jer nisam došao suditi svijetu, nego spasiti svijet. I sad pazi, otac u jednom stiku isto prije govori, ja nisam došao suditi, nego sam poslao moga sina. A sin kaže, nisam ja došao suditi, nego svijet spasiti. Tko mene odbacuje, a ne prima mojih riječi, ima tko ga sudi. Riječ u kojoj sam vam govorio, ona će mu suditi u posljednji dan. Riječ će ga suditi koju ja govorim, ali ne ja. I sad kaže, jer ja nisam govorio sam od sebe, nego mi otac koji me poslao dao zapovjed što reći i što govoriti. I znam da je zapovjed njegova život vječni, sve što je odakle govorim, onako kako otac mi je rekao. I sad, ja sam to sad malo, kad sam ono, to pripremao jučer, malo mi je izgledalo ono, ko vrtuljak. Otac kaže, ne sudim ja, nego dajem sinu. Sin kaže, ne sudim ja, jer sam dao riječ. A u stvari, kaže, riječ nije moja nego od oca i vraća nazad lopticu, razumiješ ono? Jer u stvari, to je to svjetlo. Ljudi su odbili to svjetlo, odbili su njegovu slavu, odbili su Božju slavu. Jer kaže, ja ne sudim nego riječ, a riječ je od oca koji me poslao. Razumijete? Jer govori kako mi je otac rekao. A otac kaže, ne sudim ja, dao sam sinu. Jer pokazuje poveznicu njihove jednine. Znači, riječ je Bog, Isus je sin Boži, Bog, i otac je Bog. Aleluja. Neće suditi riječ, a onda govori da nije riječ njegova nego da je od oca i da će ona suditi. Aleluja. Ivan 13. Isus pere učenicima noge, a pred svetkovinu Paske, kad Isus znao da je došao njegov čas da prijeđe iz ovoga svijeta k ocu, pošto je ljubio svoje koje su u svijetu, ljubio ih je do kraja. I kad je večera završila, đavo je već stavio u srce Judi Iskariotskog Šimunovom sinu da ga izda. Znači, mi vidimo, bila je ono novac, on je bio lopov i đavo mu je postavio stvari u srce. I mi znamo da je Juda već odlučio izdati Isusa, njegov problem je već kuhao radi tog novca u srcu. I često ako postoji grijeh u srcu, on će stvoriti krivu realnost. Ljudi se pitaju, pa kako Juda mogao izdati Isusa? Zar nije on već vidio isto kako je svaki puta izbjegao? Možda je Juda imao
bio onako, to sam razmišljao isto jučer, jer Juda je vidio svaki put su ga htjeli uhvatiti, Isus je izbjegao. Ne? Juda očekivao, ok, ja ću zaradit, jer mu je došla ta poklepa, ali u ovom slučaju Isus treba predati vlast tamo i došlo je vrijeme. Možda se on sam iznenadio, možda on očekivao da će Isus biti spašen. Da će opet se izvući, ne? A on će zaraditi. Ne? Znači nekad taj novac nam da neki motiv, ono, sredstvo opravdava cilj. Možda on misli tom logikom. Da neće biti posljedica njegovom grijehu. I tako često uvijek ljudi misle. Pa daj zaradit ću, pa privuklo me ovo, pa daj malo ovo, pa blud, pa neko zadovoljstvo. I misle da će izbjeći grijeh tom logikom. On je htio zadovoljstvo tog novca unatoč posljedicama. I vidimo da grijeh stvara krivu sliku u stvari od boli koja će nakon toga doći. Prividno zadovoljstvo, trenutno zadovoljstvo za slijepi pogled na bol koja će kasnije doći. A Isus imao suprotnu sliku. Bol ću sada proći za vas, jer vidim radost onu koja je poslije toga. Zbog svih vas. Haleluja. U crkvi se osjećam u krivnji ili s Bogom se osjećam u krivnji, pa neću služiti, na primjer. Ili neću ići u crkvu. Osjećam se u krivnji u crkvi, na primjer. Ono. Ili u krivnji se osjećam radi Boga, pa neću ići. Ne. To nije krivnja od Boga, to nije krivnja od ljudi, to je tvoja savjest. Savjest je tvoja osuđuje. Tvoja logika može biti iskrivljena radi, na primjer, pohranjivanja nekog grijeha u srce. I zato si možda nesretna, zato možda govoriš protiv ljudi ili protiv Boga ili protiv crkve. Treći stih. Isus je, znajući da mu je otac sve predao u ruke i da je od Boga došao i da odlazi k Bogu, ustao od večere i odložio svoju odjeću. Uzeo ubrus te se opasao. Koja je bila Isusova tajna poniznosti iz današnje perspektive? Mi bi rekli, svi bi trebali vođama prati noge, tako ne ono. Vođe vode, njima treba prati noge, a Isus je znao svoj identitet. I on je znao odakle dolazi. Njemu nije trebao neko povlađivati da se on osjeća velik, da se on osjeća glavni. Nego baš suprotno, on je poniznost pokazao time što on zna svoj identitet i htio je drugima pomoć da drugi mogu narasti. I da se njima ta poniznost, da im se ne uzohole srca. On je znao svoj odnos sa Bogom i on je sa njime ovisio. I svi mi to trebamo znati sami za sebe. Odnos sa Bogom je da znamo ko smo i da onda možemo drugima pomagati. On je prao noge i onome koje će ga izdati. To nismo razmišljali. Znači on je toliko znao svoju poziciju da je on prao i noge onome koje će ga izdati. On nije osjećao potrebu da iskazuje svoj autoritet. Ja sam taj glavni, ti ćeš meni. A ti me hoćeš izdat, protiv mene si, a tebi još manje ću. Razumijete? To je razina koja je totalno van naših razumijevanja ovog svijeta. Isus iskazuje, nema potrebu da iskazuje svoj autoritet, čak i na samom kraju. Čak i na samom kraju, kad zna da će proći muke. Zamisli kako bi tebe muke ili pritisi trebali pritisnuti, da te sad baš, joj sad trebam proći kroz križ, trebam proći sve te boli, svašta će mi se dogoditi. I vidi još ovaj tu koji će me izdat ovdje, ono, mi bi rekli, sad me ti baš nerviraš. Razumijete? A on je još u toj situaciji bio u savršenom miru, u svim tim okolnostima. Koji je problem imao Juda? Novac, odnosno, ta ljubav prema novcu, kad kaže Biblija, novac je neutralna stvar, novac nije ni dobar ni loš, novac je blagoslov također, ali novac, ljubav prema novcu, unatoč okolnostima i pod svaku cijenu, kao što Juda imao, je taj problem njegovog srca. Došla mu je kušnja da izda Isusa. Htio je izdat radi novca. To je druga stvar koja mu je ta ljubav prema novcu proizvela. Izdat Isusa. I on je zadržavao to u mislima i ušlo mu je u srce. I na kraju je bio demoniziran. A Isus mu i dalje služi. Kaže, zatim je ulio vodu u posudu i počeo učenicima prati noge i brisati ubrusom kojim je bio opasan. Tada je došao do Šimuna Petra i Petar ga je upitao, gospodine, znači i ti meni prati noge? Isus je odgovorio i rekao mu, šta ja činim, ti sada ne shvaćaš, ali ćeš nakon ovoga spoznati. Šta Isus radi? Isus daje primjer kako treba biti vođa. Koji od nas najveći, kaže, svađaju se učenici u jednom stihu? One koji svima drugima služi. Jel možeš imati taj čin poniznosti
da svima služiš da biš bio veći radi toga. Znači, ne da svi služe tebi, ne da ti sve zahtijevaš za sebe. Ko je najveći od svih nas? Oni su se pitali. Petar mu je rekao, nikad nećeš prati moje noge. Isus mu je odgovorio, opet Petar ima svoj, opet i to je dio ponosa, ne ono. Ne može to tako. Isus mu je odgovorio, ako te ne operem, nemaš udjela sa mnom. Šimon Petar mu je rekao, gospodine, ne samo moje noge, nego i ruke i glavu. Evo, Petar uvijek iz krajnosti u krajnost. Petar uvijek ima ono, tu oscilaciju, tu tvrdu glavu, još uvijek ono. Tako su mnogi ljudi, pogotovo mladi nekad. Jedan dan imaju jedno mišljenje, drugi dan imaju drugo mišljenje. I uvijek kažem, daj razmislite pomalo, po putu, ono, razmislite. Jer važna je riječ koju govorimo. Važno je nekada da je naša riječ prati naša djelovanja, vjerovanja, naša razmišljanja, da smo u srcu usklađeni sa Bogom, sa njegovim svjetlom. Probajmo čut i biti 100% uvjereni. Da uđemo ono, manifestirano u ta obećanja, u obećanu zemlju, da to postane vidljivo i da sve to bude ono, jasno i tečno. 10. stih kaže, Isus mu je rekao, oprano mu ne treba dugo prati osim nogu, jer je sav čist. I vi ste čisti, ali ne svi, jer je znao tko će ga izdati. Zato je rekao, niste svi čisti. Znate, u riječi, nema riječ opsjednut, kaže ono demoniziran, u stvari riječ, ono, grčka ide u tom aspektu. Ta riječ ne znači samo da neko ima demona unutra. Jako puno je tih nekih pitanja, da li kršćanin može biti demoniziran ili ne može. Ja uvijek kažem, da li demon može imati kršćanina, ne? I pita ljudi, da li kršćanin može imati demona? Da, ja pa kažem, da li demon može imati kršćanina? I sad, znači, nije važno da li je demon u tijelu ili je on samo pod pritiskom i pod utjecajem tog demona. Jer to u konačnici skoro pa ispada isto, ne? Jer nekad i demonske doktrine koje ljudi imaju, može u stvari, možemo reći demoniziranost, mi ne kažemo to kao opsjednutost, nego kažemo pod utjecajem demona. Znači, čovjek ako ima, ako nešto vjeruje, nije u skladu po Božjoj riječi, tehnički isto može biti demoniziran. I ako ne vjeruješ u istinu, u stvari može biti utjecaj nečeg drugoga. A mi se u stvari odupiremo đavlu i mijenjamo naše razmišljenje. Obnavljamo um po Božjoj riječi. Da vidimo kako nas je On stvorio, da vidimo ko smo. I to je vrlo važno, vrlo važno. Jer nije važno ovdje da li se utonao u ljudi ili je on imao njegove ideje. Jer razumijete što hoću reći? Jer vidimo primjer kod Ananije i Safire, da je đavo utjecao na njegovo srce. I to je ključ. Znači, riječ kaže, đavo je utjecao na njihovo srce. Razumite? Ne piše nigdje da ga je Bog ubio. Da je Bog ubio Ananiju i Safiru. Kaže, đavo je utjecao, inspirirao njihovo srce. E, taj dio vjerovanja, nečeg što nije od Boga, to je demonski utjecaj. Mi možemo primiti demonsku laž, postaviti u srce kao vjerovanje i tehnički smo pod utjecajem neprijatelja. 12. stih. Kad im je dakle oprao noge, uze svoju odjeću, ponovo sjeo te ih upitao, razumijete li što sam vam učinio? Vi me zovete učiteljem i gospodinom i dobro kažete jer to jesam. Ako sam dakle ja vaš gospodin i učitelj, vama oprao noge i vi ste dužni prati noge jedan drugome. Aleluja. Isus je uspostavio teologiju pranja nogu, molim vas donesite ove lavore. Neki će možda to tako razumjeti, ali to nije tako. Nego koja je situacija bila? Znači, tada se hodilo po tim cestama prašnjavim, pješčanim, pustinskim, ljudi su imali sandale i obično su ljudi kad bi išli negdje po putu hodali, onda bi bili prljavi dole na nogama. Ne? I kad bi došli u neću kuću, onda je bilo od domaćina gostoljubivost da se donese lavor i da domaćin opere noge. To je bilo neko izdavanje časti itd. itd. Ne? Znači, to je u stvari primjer služenja, a ne nekad nova doktrina. Znači, Isus njih podučava služenju, prihvaćanju ljudi, biti onaj koji daje sebe i koji pomaže, ono, kako se kaže, kad primamo ljude u kuću, ono, gostoprimstvo, aleluja, htio sam reći gostiteljstvo. 15. stih kaže, jer sam vam dao primjer da i vi činite kao što sam ja vama činio. U istinu kažem vam, nije sluga veći od svog gospodara, niti je poslanik veći od onoga koji ga je poslao. Ako ovo znate, blaženi ste ako tako činite. Ako ovo znate, blaženi ste. Ne. Ako ovo znate i tako činite, blaženi ste. Znači, niste blaženi što znate, nego ste blaženi što činite. Znači, to je vrlo važna stvar. I mi mnogo toga znamo, ali
slabo stavljamo stvari u praksu. Znači moramo početi biti vježbani u malim stvarima, početi biti vježbani u vjeri, u kretanju. Neka uđemo u sve blagoslove. 18. stih kaže, ne govorimo vama svima, ja znam koje sam izabrao, ali da bi se ispunilo pismo, onaj koji jede kruh sa mnom, petu svoju na mene podiže. Od sada vam kažem, prije nego li se dogodi, da kad se dogodi, povjerujte da ja jesam. Znači, on opet govori, govorim vam prije, prorokujem vam, da vam pokažem, da povjerujete kad se to dogodi, da sam ja jesam, da sam ja Bog. Razumijete? Znači, u istinu kažem vam, tko prima onoga koji ja šaljem, mene prima, a tko mene prima, prima onoga koji je mene poslao. Jer sad, u stvari, Isus počinje pomalo objašnjavati ljudima poslanje. Mene je Otac poslao i ja radim sve ono što on kaže, i ko mene prima, prima Oca, a pomalo njima sad objašnjava, e sad ja vas šaljem. Sad ću ja vas poslati, i ko prima vas, prima mene, a ko prima mene, prima Oca, znači ko prima vas, prima Oca. Ko da ste poslani od Boga. Ljudi jako slabo čitaju Bibliju, pogotovo u nekim pokretima, i onda je problem što ljudi stavljaju sebe u autoritet, a ne da je autoritet Božja riječ, ne? Postavljen sam od Boga i kažu, znaš, ja sam autoritet zbog toga i toga, ali nije važno, ali važna je riječ Božja koja stoji u osobi. Koja stoji u osobi. I ta riječ se treba prepoznati u osobi. Ta riječ je milost, ta riječ je vizija, ta riječ je sila, ta riječ je ona koju je Bog dao i koju je Bog postavio. Znači, mi možemo biti to svjetlo svijeta, kad smo govorili, žive poslanice, ljudi će nas čitati. Bog je postavio naše srca milost, viziju, stavio Božju riječ. I po toj riječi će ljudi prepoznati također da smo mi poslati od Boga. I onda će oni koji čuju glas znati da smo mi ti. Znači, tehnički, to je taj problem nekada od autoriteta. Ljudi misle da smo postavljeni pod autoritet osobe kao osobe, čovjeka, ali u stvari to nije tako. Nego smo postavljeni pod autoritet Božje riječi koja je nad nekim osobama ili tako dalje. Znači, treba to biti u stvarno zdravim principima. Znači, zbog te milosti, zbog te riječi koja je donesena i zbog vizije i tako dalje, tako dalje. Aleluja, evo, mislim da bi tu mogli stati, jer smo u nekoj mjeri dovršili situaciju. E pa, to je to. Evo, za vas koji gledate na YouTube-u, imate link dole u podnožju tekstu i u jednom kutu će se prikazati isto, ja mislim, ovom. Će se prikazati spojnica za priključivanje u čitavu školu. Ovo Ivanovo evanđelje je sada tu dostupno na YouTube-u, a drugi dio će biti na softveru gdje možete tamo također pogledati. Slava Gospodinu. Amen.